Poklanjam ti sunce i šipke iz Dalmacije. A sad se koncentriraj na nastavke na pridjeve koji mogu biti e, n, s ili r. Los. Usredotočeni smo na pridjevski nastavak e. U ovom trenutku je riječ o nominativu i promatramo kamo sve dolazi na pridjeve nastavak e. Dakle, u nominativu iza određenog člana u jednini svaki pridjev ima nastavak e. Osim toga, iza svih vrsta članova kojima se ukazuje na ženski rod u nominativu iznova pridjev dobiva nastavak e. Hop, akuzativ jednine, ženski i srednji rod. Dakle, u ženskom rodu uvijek ima pridjev nastavak e, ali pazi i u određenom rodu srednjemu ne. Hop, nalazimo se u nominativu i akuzativu množine, dakle svih rodova, kada pridjev stoji sam ispred imenice i signalizira neodređenu količinu nečega. Dakle, nastavak je u tom slučaju e. Usredotočeni smo na pridjevski nastavak n. Hop, vraćamo se na nominativ, ali sad idemo sa pozicije nastavka n. Dakle, pogledaj, u množini uvijek pridjevski nastavak ima n, osim u onom slučaju maloprije kad ima e, koji ide na prethodnom slajdu. Pazi, sad smo u akuzativu, a pridjevski nastavak je n. Sve ono što se događa u množini u nominativu, događa se u množini u akuzativu. Ali sad s druge strane, što se tiče jednine, pazi, vraćamo se na muški rod, koji u načelu i za sve vrste obilježja rodova ima na pridjevu nastavak n. Dativ, jednine, množine, svi rodovi, pridjev uvijek ima nastavak n. Super! Genitiv, jednine, množine, pridjev uvijek ima nastavak n. Osim kada nema, ali to je tako rijetko da nije bitno. Usredotočeni smo na pridjevski nastavak s. Pridjev dobiva nastavak s nakon ein, mein, dein, sein, ihr, unser, euer, kein u nominativu i u akuzativu srednjeg roda. Dakle, ein schönes Kind, mein schönes Kind i tak dalje. Usredotočeni smo na pridjevski nastavak r. I pridjev dobiva nastavak r u nominativu muškog roda nakon članova ein, mein, dein, sein, ihr, unser, euer, kein. Primjer, ein schöner Mann, mein schöner Mann i tak dalje. Zatim treba kava, čaj, kakao, bilo kakav topli napitak, da smiriš živčeke i da pogledaš film ispočetka, ako može i nekoliko puta. Na kraju još jedanput sunce i šipci. Bokić!